Već neko vrijeme muči pa želim da pitam da li je grije ženi ako uzme muževo prezime, da li se tako odriče svog porijekla. Koliko znam to je kod Arapa tako, kod nas bosanaca se opet svud u dokumentima spominje djevačko prezime i tako dalje. U svakom slučaju Allah ta'ala najbolje zna, ne, ne znam da postoji neko od učenjaka na našim prostorima od od doktora da je dozvolio i smatrao dozvoljenim da žena prilikom udaje uzme e, muževo prezime tako da e... Allah najbolje zna, bolje je da se to ne čini, pogotovo s aspekta znači zakonskog, zakon ne obavezuje ženu, zakon ne obavezuje ženu da uzme muževo prijezime, tako da ne postoji nikakav neki pritisak i validan razlog zbog čega bi možda i rekli neka žena to uzme, tako da naš savjet je svakako da sestre prilikom udaje ostaju i zadržavaju svoje prijezime. <clears throat>